Dobar dan svima, ja sam trener Ivan Perzel, trener plivanja i Hrvatski paraolimpijski odbor i ja vas pozivamo da uhvatite formu sa paraolimpijcem Tomijem Brajšom koji će danas demonstrirati vježbe za osobe u kolicima. Današnji trening ćemo započeti sa vježbama razgibavanja. Vježbe razgibavanja za osobe u kolicima su naročito važne zbog podizanja cirkulacije, obzirom da osobe u kolicima često imaju problema sa cirkulacijom. Tako da ćemo 5 minuta razgibati cijelo tijelo, a zatim ćemo kroz 4 minute raditi intervalni trening, što znači da ćemo 20 sekundi raditi malo jačim intenzitetom i 10 sekundi ćemo raditi pauzu. Smo 10 minuta potrošili na razgibavanje i podizanje naše cirkulacije. Slijedi trening mobilnosti. Trening mobilnosti ćemo napraviti u 1 do 2 kruga sa pauzom od minute između krugova. Pa je tako prva vježba mačka. Radimo uvijanje i izvijanja kralježnice i radimo 15 do 20 ponavljanja, ovisno o mogućnostima. Druga vježba radimo u sjedu, radimo naizmjenično ruke iza glave, pazimo na ritam disanja. Kad ide ruka iza glave, odnosno iza leđa, izdišemo, kad vraćamo u sredinu udahnemo i opet kad mijenjamo ruke također izdišemo, odnosno udahnemo prema sredini i radimo također 12 do 15 ponavljanja. Treća vježba su rotacije trupa do pretklona. Prema sredini udahnemo, prema pretklonu radimo izdisaj, pazimo na rotacije nogu, odnosno trupa i radimo tako da guramo prsa prema podlozi što više je moguće i radimo 10 do 15 ponavljanja. Zadnja vježba nam je iskret ramenima. Kao što vidite, Tomi ne može napraviti puni iskret u ramenima, tako da on radi samo do okomice, dok ako ste u mogućnosti vi slobodno napravite puni iskret i napravite 10 do 15 ponavljanja. Sljedeći dio koji nas čeka je kružni trening. Radimo 3 kruga sa pauzom 2 minute između krugova. Radimo jednu vježbu za drugom vježbom bez nekakve veće pauze sa određenim brojem ponavljanja. Prva vježba su trbušnjaci. Vi možete staviti ili savinut noge ili su noge pružene i radimo podizanja sa gornjim dijelom trupa 12 do 15 ponavljanja, tako da bi aktivirali mišiće trbušnog zida. Druga vježba su sklopke. Ukoliko ne možete raditi sklopku ili niste u mogućnosti, tada možete raditi trbušnjake, ali napravite malo drugačiju varijantu, da stavite ruke ili između nogu da gurate ili stavite ruke uz uši. Radite također 12 do 15 ponavljanja.
Treća vježba su twisteri. Gornji dio trupa malo podignemo i radimo rotacije bočno s jedne na drugu stranu. Možete imati ručnik u rukama da biste fiksirali ruke. Radite prebacivanja s jedne na drugu stranu te 12 do 15 ponavljanja. Četvrta vježba su ležnjaci. Mi smo malo modificirali ovu vježbu pa radimo tako bočne otklone da bi aktivirali bočne mišiće trupa. U ovom slučaju imamo kao rekvizit ručnik te radimo ukupno 16 ponavljanja. Ova vježba dosta možemo naglasiti da je bitna za osobe u kolicima obzirom da sprečava nekakve postranične otklone trupa dok sjedite u kolicima. Slijedi nam peta vježba. Peta vježba su nam veslanja koja radimo sa ručnikom, znači podignemo gornji dio trupa u ležnjak i radimo privlake sa ručnikom prema prsima. Time aktiviramo mišiće lopatica i mišiće leđa. Šesta vježba su nam sklekovi. Ukoliko se ne možete osloniti na noge kao Tomi što je pokazao u ovoj vježbi, vi možete raditi sa gornjim dijelom trupa samo tako da radite potisak iz ruku i prsa, a da je gornji dio trupa što čvršći. I zadnja, posljednja vježba su nam letenje u ležanju. Tijelo nam je u ležećoj poziciji, lice nam je na podlozi i ruke odignute od podloge i radimo letenja prema naprijed do uzručenja i spajamo ruke natrag prema tijelu kod kukova. Radimo 12 do 15 ponavljanja. Nakon što smo odradili kružni trening za cijelo tijelo, slijedi nam trening za mišiće kora. To ćemo također raditi u 3 kruga sa pauzom između krugova od 1 minute. Prva vježba koju radimo je u plank uporu i radimo je minimalno 30 sekundi, odnosno vi prilagodite prema svojim mogućnostima. Druga vježba koju radimo je bočni upor plank, također zadržavamo poziciju na boku, radimo 30 sekundi, isto tako ako ne možete 30 sekundi prilagodite prema svojim mogućnostima. Treća vježba je klackalica na leđima. Radimo je na način da aktiviramo trbušni zid, odnosno trbušnu muskulaturu i pokušamo se zavaljati prema naprijed i natrag u toj poziciji. Posljednja vježba je klackalica na trbuhu. Aktiviramo leđnu muskulaturu, ostanemo u jednoj uvinutoj poziciji i pokušamo se zavaljati prema naprijed, odnosno prema natrag u toj poziciji. Ako niste u mogućnosti zavaljati tijelo, slobodno napravite samo izdržaj 30 sekundi. Nikako nemojte zaboraviti nakon odrađenog treninga da istegnete sve skupine mišića koje su bile obuhvaćene treningom i opustite cijelo tijelo kroz nekakve vježbe disanja. Ovim slučajem mi preporučamo trbušno disanje obzirom da ono stimulira živce koji su odgovorni za relaksaciju organizma i tijela općenito. Obzirom na situaciju koja nas je zatekla, pokušajte ostati aktivni barem pola sata dnevno, vježbajte redovito, možete odraditi ove treninge koje smo mi demonstrirali, da obuhvatite cijelo tijelo, naročito nastojte biti aktivni kako bi održali tijelo spremnim za nove aktivnosti koje nam slijede nakon krize.